Svetoga. Gospodine Isuse Hriste, sabrala nas je ljubav večeras biti s Tobom ovdje na utabanim stopama naše svetojuraške kalvarije, svetog tla našeg životnog uspinjanja. Još se vidi put i u ovoj noći i mi ćemo njime večeras ići s Tobom do vrha, do svjetlosti. Svijetli nam ljubav u srcu i duši koja rasvjetljuje i osmišljava naše uspinjanje. Pođi ćemo i sa sobom ponijeti i ustrajno nositi do vrha i svoj križ, svoju svakidašnjicu. Svoju dragu obitelj, djecu, muža, ženu, svoju ulicu i župu i mjesto. U nama su naše svakdašnje radosti i žalosti, naše nade i želje koje upiremo za proboj novoga neba i nove zemlje ovdje i sada s Tobom, u Tebi i po Tebi. Isuse, na Tvom križnom putu toga velikoga petka u Tvom gradu Jeruzalemu rugali su se Tebi, malo toga se do danas promijenilo i danas se rugaju meni, ponižavali su Tebe i ponižavaju i mene. Pljuvali su po Tebi, pljuju i po meni. Radovali su se Tvojoj muci, raduju se i čine je meni. Tvoje krvi bili su žedni i moju traže. Sramotili su Tebe, sramote i mene. Sve to zato što volimo Boga. I zato, Isuse, idem za Tobom i s Tobom, jer ljubim, volim živjeti i nadati se s Tobom. Isuse, idemo zajedno ljubeći ovim putem života i znam da nećemo sustati. Ti si to ostvario i meni pokazao da se može. Idi, Isuse, predamnom, ja ću radosno za Tobom. Ja Ti vjerujem, povedi me putem moga spasenja. Od smrti. Isuse, hvala Ti na Tvom držanju u času osude.
sagledavam tako i svoje životne putove i stavove. Iz života vidim sada bolje zloću i slijepilo nepravednih osuda, ali i sjaj pravednika. Isuse moj, molim te, proslavi se i po mom hrabrom držanju u časovima nepravdi koje si meni nanose i smiluj mi se. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast nego izbavi nas od zla. Amen. Uzimaš na svoja ramena. Ovaj trenutak u povijesti razvija i ruši obzemlja naših predrasuda. Osoba pod križem govori s tobom kolika je cijena povjerenja u ljubavi njeno Otcu i njegovoj ljubavi. Milje mi je, Bože moj, vršiti volju tvoju. I križ od sada postaje ljudska sastavnica ljubavi. Isuse, zavisi sada na ovom svom učinjenju do Kalvarije, nećeš biti sam, ja sam u tebe. Ti nosiš i mene u svom križu, i ja sam dio tvoga križa. Zato sam tu da primim i dovršim što je vječna ljubav meni namijenila. Pozdravljam te, dragocjeni križu, primi me. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Miluj nam se, Gospodine. Isuse, stari svjetoljubci su željeli sagraditi ovu kalvariju. U svome mjestu, na spomen čovjeka i Boga, koji je snosio drvo križa za spas svijeta. Spomen istine na putu svakoga čovjeka koji smjera k boljem. Čovjek kojega u drvu križa, Isuse, nosiš na svojim ramenima, je težak. Njegovo zlo preteško. Ono boli do boli koji samo ljubav razumije i želi spasiti što se spasiti da. Isuse, padaš pod teretom čovjeka, čovjekova zla. Pao si i od mnoga zla. I onoga, ono što ima svoju težinu. Baš moje zlo te slušalo. Ja sam, Isuse, tu i to priznajem. S drvom križa, čvrsto držeći ga, padaš, ne daš da, križa, ne daš ni mene u križu i dok padaš. Jer ti si me htio, stvorio, zavolio. Ja sam tvoj, ne imenom me zoveš, voliš me. I dok padam, ti me voliš, jer ti si moj Emanuel, Bog moj. Ti mene želiš u svom nebu, želiš da ti pravim društvo u tvome svijetu,
a ja nikako ne razumijem ovaj zov zemlje svoga svijeta. Ti poznaješ i moju drugu, dobru stranu i pozivaš me na ovom putu života da ti budem prijateljem i suparnikom u dobru. Tvoja ponuda je ljubav do bola, do krvi, do smrti. Razabirem da nije potrebno skrivati zemaljski umor, zastoj i pad. Ti mi udjeli svjetla da u časovima klonuća jasnije vidim cilj svoga križanskog putovanja. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Ostavljaš, prigrlio si ga čvrsto. Ja ću, Isuse, uz tebe ostati i u tebe vjerovati. Tvoj križ meni je oslonac, pokrivač, postoje i smisao življenja. Jer ti si ljubav koja ljubi, koja izgara za nas. Ti si srce koje kuca za sve nas. Isuse, blaga i ponizna srca, učini srce moje po srcu svome. Tvoje ruke ne prijeđe, zaviru po sebi krv što obilno teče na nas, krv za spas čovjeka prolivena. Mi ljudi činimo tako jedni drugima, bez osjećaja i savjesti. Sramotimo, blatimo, podmećemo, izmišljamo, tjeramo vodu na svoj mlin, otkrivajući tuđu golotnju, a ne mislimo da time sami sebe sramotimo i ponižamo, pokazujući svoje duhovno siromaštvo, svoju bijedu, grešnost i zloću. Sramoteći svoje bližnje, uništavamo u sebi i u drugima Božje stanovanje u čovjeku, čovjeka kao hrama Božjega. Griješimo jer ne čuvamo dobar glas djece Božje s kojima život dijelimo. Sine Božji, daruj mi snagu s križa svoga, da se u svom krugu življenja zalažem za čistoću stvorenoga, naših duša, naših misli, naših pogleda i savjesti. 14. postaja Isusa polažu u grob. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te. Jesi svojim svetim križem svijet otkupio. Isuse, slušamo te, govori nam. Moji su mi prijatelji skazali najveću počast stavivši moje tijelo u grob. Brinuli su se za tijelo. To je sve što su mogli učiniti. Zaboravili su da sam rekao, to je samo za 3 dana. Smrt nije moja vladarica. Tebe, prijatelju, smrt plaši. Kao da kad se zatvori grob, više te nema. Ne ostaje iza tebe ni najmanji trag. Ali znaj,
Kad baš iza tebe ništa ne ostane osim mene, tada ćeš me svesti. To je križ koji voliš i častiš. Izgubiti posljednju želju. Ovdje na zemlji nešto značiti, ostaviti nešto iza sebe. To je ono što ti smeta da budeš moje svjetlo. Ali tu ćeš me naći. Ne boj se leći u grob sebičnosti, biti pokopan. Dok prelaziš, dolaziš k meni, a ne rušiš mostove iza sebe, kako ćemo se naći? A upravo je to ključni trenutak kada ću moći poći u susret tvome životu. To je taj 14. križ i na njim lebdi uskrsnuće. Kako se radujem grobu tvoje oholosti. Ti se još ne daš u grob, čovječe. Još se opireš umiranju svoga ja, svoga života. Zato si mrtav. Leći u grob oholosti i umrijeti sebi, to je život sa mnom. Uskrsnuće uz mene. Samo mrtav čovjek može uskrsnuti. Ne boj se. Riječ je o mostu između mene i tebe. Smrt grijeha, radost je i zagrljaj mene i tebe. Najveličanstvenija eksplozija ljubavi. Ja sam prošao taj put, uspio i čekam te. Ali nisam otišao sa zemlje, jer ti si tamo. Bio sam gost na zemlji. Sada sam gospodar zemlje. I ti ćeš takav biti. Predaj smrti što joj i tako pripada. Nemoj više gledat grob kao beznađe i kraj, nego kao rađanje i početak. Neka umre tvoja oholost i evo onda na pomolu tvoje uskrsne zore. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Smiluj nam se, Gospodine. Nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Hvala ti, Gospodine Isuse, za dar, milost, sudjelovanja večeras u ovoj pobožnosti tvoga križnoga puta. Radostan sam što sam te mogao pratiti i biti u tvojoj blizini, biti s tobom. Lijepo mi je biti s tobom uz tebe. Hvala ti za moju obitelj i njeno zajedništvo, za zajedništvo s drugim obiteljima, naše zajedništvo u župi i biskupiji i tvojoj crkvi u našem narodu i diljem svijeta, koje ovom pobožnošću svjedočimo. Pomozi nam, Isuse, da uvijek žarko radimo oko svoje međusobne povezanosti i povezanosti s tobom u tvojoj crkvi, Majci našoj.
daj da budemo nositelji i širitelji kršćanske nade za bolji svijet, novo nebo i novu zemlju, koji je započeo svojom spasiteljskom smrću i slavnim uskrsnućem. Isuse, predamnom svijetli naš sveti Juraj, na ovom brdu Kalvariji, poput tebe koji si gledao svoj Jeruzalem i zanj molio, i ja to isto sada činim. Želim u svako dobro s tobom, želim da te i ono boli i živi uz tebe i po tebi i za tebe. Ovdje sada bolje i dublje srcem vidim svjetlo i radost životnog puta. Isuse, osjećam kao da se sada svaki čovjek i cijeli svijet moli u meni, kao da se cijeli svijet bori u meni. Milijuni svijetom zgaženi neka osjete da sunce iza njih postoji. Isuse, tvoj križ nije bio uzaludan za moj život. U mom životu on svijetli. I to ću ti sada reći. Rijekom svojom idem već dugo, Isuse moj, isplačem suzu koju i sjetim se na križ tvoj. Mreže moje ponekad su prazne i ničeg nema. Isuse moj, i tad se rodiš koji iskra u tmini i sjetim se na križ tvoj. Laguna ponekad nema i oluja dočeka me noć. Isuse moj, i tad se rodiš u virovima mnogim i sjetim se na križ tvoj. I sjetim se na križ tvoj, vjeruj mi, Isuse. Hvaljen budi Isus Krist, raspeti naš odkupite. Kad ti se učini da je sve mrtvo, ne očajavaj, uzvjeruj. I pričekaj da prođu tri dana, ma koliko dugo trajali. Križu, križu sveti.